U Hrvatskoj je u svibnju 2019. godine prošle živjela 511.281 osoba s invaliditetom, ili ti je 12,4% ukupnog stanovništva ove države, od kojih većina treba redovitu zdravstvenu skrb koja im je u takozvanom starom normalnom bila uglavnom neadekvatna i teško dostupna. U novom normalnom je gotovo nepostojeća. A s koronom je do sada umrlo 197 ljudi, mahom starijih od 70 godina i s kroničnim oboljenjima. Naglašavam, sa koronom, ne od korone.